Uoči obljetnice odlaska glazbenog velikana Olivera Dragojevića, Klapa Cesarice snimila pjesmu Njemu u čast. Prljavo kazalište ove jeseni stiže na pozornicu Tvornice kulture. Marko Perković Thompson i Hrvatske ruže predstavljaju novi domoljubni hit Ako ne znaš šta je bilo. Otiša si daleko od cestom što se nebom spaja nekom novom skalinadom u karoci sve do raja. Otiša si za uvijek cestom sve do beskraja neke nove snove snivaš u postelji punoj sjaja. Uoči šeste obljetnice odlaska u vječnost glazbenog velikana Olivera Dragojevića, Klapa Cesarice snimila je pjesmu posvećenu upravo njemu. Cesarice su pjesmu za Olivera izvele na ovogodišnjem izdanju Splitskog festivala, na kojem je Oliver uvijek bio radoviđen gost. Mislim da je on nama svima ostavio nešto toliko predivno, to se mora pamtiti, to se mora prenositi i nama je stvarno ogromna čast da možemo tako prenijeti svima. Zapravo Klapa je osnovana 93. godine, taman kad je izašla Oliverova pjesma Cesarica i zapravo između ostalo Klapa Cesarica i dobila ime prema Oliverovoj pjesmi Cesarica. Rasule za tobom suze od bisera i od zla. Glazbu pjesme za Olivera potpisuje Bruno Krajcar, stihove Ljubica Bestulić-Stanković. Dina Rizvić zaslužna je za instrumentalni aranžman, a vokalni Ana Vuletić. Harmoniku i mandolinu izveo je i snimio Elvis Stanić, a spot pjesme u sebi skriva zanimljivu priču. Spot je sniman u jednom mjestu koje se zove Stari Rakalj i to je mjesto ispred jedne male kapelice gdje je zapravo Oliver najviše volio pjevat. Znači tamo je ono jedna ledina, okolo je pogled se pruža na more, ima dosta kamenja i Oliver je tamo jako volio pjevat. Imali smo časti upoznat njegove prijatelje tamo, tako da to nam je bilo isto odlično iskustvo, baš ono, divno. U ponedjeljak 29. srpnja obilježavamo 6. godišnjicu od kako nas je napustio Oliver Dragojević. Tim povodom u njegovoj rodnoj Veloj Luci svake godine organizira se manifestacija Trag u beskraju uz velika imena hrvatske glazbene scene. Cilera života ja sam ti ja samo nju da do njenog srca na... života, moje tijelo je bez nje, kad sviće bez vode. Ljubavi, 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 molim, jer život je kratak i može da boli. Ljubavi, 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 molim, jer život je kratak. Prljavo kazalište vraća se na pozornice ove jeseni. Uz već poznata imena, među kojima su originalni članovi Tihomir Fileš i Davorin Bogović, postavi se pridružuje i Saša Novak-Radulović. Supergrupa i posebni gosti Big Block Band penju se na pozornicu Velikog pogona Tvornice kulture u petak 11. listopada 2024. godine. Stara postava Prljavog kazališta nikada nije bila spremnija za povratak izvornim rock'n'roll postavkama. Power Rock Trio vratit će pjesme iz ranih faza diskografije u život. Momci će na svirkama izvoditi pjesme koje publika nije imala priliku čuti uživo još od davne 1984. godine. Ovaj trio pun svježe energije, prepoznatljivih rifova i stihova napravit će pravi show i zagrebačku publiku podsjetiti na stari zvuk Prljavaca, koji je svima nedostajao. Kako mi se sviđa se, grudi kao ovo.
U vrijeme slobode.